Idemo na tur po cijelom otoku. Da. I naravno nosimo naše najbolje badiće na svijetu. Ažamel. Ažamel. Naši dragi domaćini su ovdje, oni nas voze po otoku. Sad ću vam pokazati sva najljepša mjesta gdje se možemo fotkati, gdje ćemo imati najbolje plaže, gdje možemo raditi svakakve aktivnosti. U tom bit će jako uzbudljivo. Snimat ćemo sve. Ostanite s nama. Da li ste ikad vidjeli ovako nešto? Ja sam mislila da to postoji samo u filmovima. Hi, you're so cute, and this looks amazing. Welcome to the spa. Ovdje se kupa u privatnosti cijelog vrta koji imate samo za sebe. I onda se ovdje ide na masažu, gdje ćemo se i mi masirati zajedno i... Jedva čekam vam pokazati sve, onako zaista predivno na otvorenom, izgleda kao baldahin, slušate lišće kako šušti, ptičice kako vam pjevaju i, i ovaj šum mora, zaista nešto predivno i unik iskustvo. Pa na otvorenom, u prirodi, nešto najljepše što sam vidjela. Moram se vratiti ovdje. A ovo je ulaz. One day here and one day... Ja sam toliko uzbuđena, znači nemam doći k sebi. Ovo je dio sa kućicama na, na vodi i jedan dan ćemo imati pristup i ovdje doći se kupati i vidjeti kako izgleda. Pogledajte samo boju mora, znači nešto. Wow, presavršeno, krenut ćemo ovako da vidite i mene. Ja, toliko sam uzbuđena da vam ne mogu objasniti. Vidite, već smo spremni za kupanje, imamo i badiće na sebi. I onak, wow, totalno uzbuđenje. Idemo dalje vidjeti sve podlogu što ima. We are growing this. Yeah. Oh, you're growing the plants for the... This. You can eat it. Just you go and pluck and we can make salad. So, ljudi, znači oni ovdje sade svoje biljke od kojih rade salate za svoj restoran. Yes, what? I want to hear. Please tell me for camera. Yeah. So, when you want to eat something, the leaves, so there you, the items, the leaves you want, we take inside the garden. And then you decide which leaves you want and then we take the basket and we cook it. Ooh, so oh my god. You yourself can go there. You can pluck at your choice. This is amazing. I never heard this. No, me too. Wow. And this is actually the restaurant also? Yeah, this is called Zero Restaurant. Zero Restaurant, okay. Zero calorie. And you have house on a tree? Like this? Yeah, we have some menu. Oh, the menu. It's menu. Yeah. This is the menu. Oh, it's everything green, like so healthy. Ah, calories, this is no fats. Oh, really? Zero calories. Vegetables. This is in different languages. Russian, Chinese. Oh my god. Wow, look this. So only green. Only green, yes. No fats. No fats, oh, that's for us. Okay, but I want to see this house on a tree. Yeah.
Evo ljudi, jel vi možete vjerovat, oni ovdje u sklopu restorana koji je usred zapravo male džunglice, odnosno prirode, imaju i kućicu na drvetu gdje mi upravo idemo. Aaaa, to skači, skači. I gle, gle, molim te, ovdje se moramo slikati. Oh my god. O, o. Uopće možemo dvije proći tu. Čekaj, malo se ljulja. Molim, oprosti. I, ali, ali to su ti lampe, stara. Ajde, dođi da, da vide kako se trese. Čekaj, a ovdje žabice i razne ostale ptičice ti pjevaju dok ti ideš na kućicu na stablu jesti večeru. Moramo doći ovdje. I jesti zeleno. Znači, oni sami uzgajaju bilje ovdje, kao što možete vidjeti u onom vrtu. I od tamo birate sve zelenje koje želite da vam pripreme u ovom restoranu. I njihov veliki bazen. Koji je isto u sklopu cijelog ovog kompleksa. Baš jako lijepo. Malo zelene boje, pa onda malo mora, pa palmice. I tu ćemo uživati isto. I gledaj kako su nam lijepi cvjetići. Hi. Oh. Oh, yes. Yes, why not? Sure. Thank you. Yeah, I will tell you. So that's the young coconut. So I have peeled off already. So that's how it comes. So the rest of part I leave you to do it by yourself. Okay. So really you're going to enjoy. And if you mix up with the honey, okay, that's how we eat. I'm from Sri Lanka. So from Sri Lanka? Oh my god. It's so beautiful there also. Exactly. So when you mix up with the honey, it's giving a kind of great taste. That one is already like a sweet plus the sour taste. When you mix up with the honey, it's really going to give you kind of great taste. So you can try it. That's how the Sri Lankan people they eat and eat. So it's really nice. When you taste it, you can eat. You can finish 10 of them. Okay, thank you so much. Thank you. Bye. Let's try. Mislim da se ovi Maldivi uopće ne daju opisati riječi. Jako, jako teško. I ovi ljudi koji ovdje rade zapravo su rekli kako se ne može zapravo dobro znati i da svi ljudi koji dođu ovdje kažu kako sto slika koje su vidjeli prije toga ne mogu dočarati ono što su zapravo doživjeli nakon što su došli ovdje. Tako ni ja vama vjerojatno ne mogu dočarati kako to zapravo zaista prekrasno izgleda, ali evo markadilo pa sami procijenite, ipak video govori više od slike. Uglavnom prekrasno. Ovo je pjesak, moje nogice. Kako vam se čine moje super naočalo? Novi Dior iz Andy Centra. I ovi prekrasni kupaći kostimi koji smo zapravo došli fotkati ovdje na Maldive su Ajemel. Svaki dan nosim drugi, vidjet ćete, bit će ih milijan. Stvarno su onako pravi ženstveni badeći, ima i dvodjelnih i jednodjelnih. Jako će vam se svidjeti, vjerujem, meni se ono zaista dopadaju. Samo zato jer su posebni i vi dobro znate kako ja obožavam badeće, ali ovo su badeći koji su stvarno jako posebni. I drugačiji i unik i tako zaista nema, tako da cuke, ako želite biti posebne na plaži, znate šta mi činiti. Naravno, ostavit ću u description boxu sve gdje što možete kupiti. A ja sad idem još malo uživati, želim tu se. Smo napraviti pletenice, znači one koje su jako popularne i koje se sad nose. I evo već ih radimo, sad ću vam pokazati da vidite kako to ide. Cvjetak u kosi. I radimo pletenice. Bit ćemo blizanke.
sa pletenicama, samo jedna plava i smeđa. To će biti vrhunski. Ja ću vam napraviti jednu super fotkicu. Pogledajte što smo napravila. Super, i sad ćemo raditi super fotkice na doku i nakon toga ćemo se smasirati ovaj predivni spa i bit će prekrasno. Obožavamo ovo mjesto. Evo naše pletenice, spremne smo za fotkanje danas, bit će jako uzbudljivo. Vozimo se u ovom autiću. Stalo nas voze tu potep, baš je slatko. Zapravo fora u tome da ne možeš baš presjeć put preko otoka, nego imaš onak stazice sa svim ovim bungalovima sa strane gdje prolaziš, gdje ovaj autić prolazi. Kako sam rekao se zove autić, kako oni zovu? Bagi, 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 bagi. I onda svaki dan dolaze po nas. A, baš lijepo. Idemo pokupiti neku rekvizitu. Pa idemo uživa dalje. Crna i bijela. Smeđa i plava. I pletenice. Samo pali cvjetić. Iako smo malo prefense zapravo, idemo iznajmit bicikla i vozit se malo po otoku. Ovako je, da, ali to ima ovaj, sve ima svoje zašto. Jer idemo fotkat ove outfite, kupaće i kaftane. Tako da, bit će jako, jako zanimljivo, vidjet ćete sve na blogu. Here we are on the bikes! I evo nas na bajkovima. Kao ono fancy, neke trebice na bajkovima. So silly. Desno. Dobro. Više, ona zna sve. Ja nemam pojma, ljudi moji. Znači, ja sam izgubljena na ovom otoku, da nemam svog vodiča. Ne bi ništa bilo ovaj. Moguće! Pogledajte kako je lijepo! Idemo malo do doka, do pućica, se fotkat, samo da ne izgubim fotić negdje usput. Vidi me, vidi, vozi me za zube iz kuća. E, a dugo nisam vozila bajk, mogu ti reći. Nisam ni ja, stvarno, ovo je sve čudno. Mogu mi cijeli otok. Dođi mi u kadar. Totalno smo fancy ovim kaftanima na biciklu. Suludo. Mislim da nas ljudi malo čudno gledaju, ali dobro, mislim da... Ma nema već. Sada smo i došli. Svaki dan nas čudno gledaju. Pa to su samo neki normalni ljudi, moraju biti neki malo drugačiji. Ja, želimo sad kupiti kokonac, znači čisti koji će nam lijepo urediti za fotkanje. Sada vidite kako se to radi. Nice. Hello, Jeff. Hello, yeah. Garden. Oh my God. So cool. Thank you, beautiful. Aha, nemam pojma. Wow, nice. Thank you. Nama se zapravo ovdje ljudi rugaju jer se bojimo morskih pasa i oni uopće ne kuže da je takva slika napravljena pod nas u glavi i mi mislimo da jednostavno morski psi drugi. Ali domoroci ovdje, ljudi koji žive ovdje, koji rade ovdje, zaista su nas pokušali razuvjeriti da njihovi morski psi ne grizu i ne jedu ljude.
ovaj uvriježeno mišljenje. I njima pokušali objasniti da nije ni u našim glavama jednostavno shvatiti da sad oni nisu opasni za nas. Jedan dan smo išle na koralne grebene, plivati sa šarenim ribicama i bilo je nezaboravno iskustvo, baš ono u sred mora, daleko, daleko su nas vodili, ali u jednom trenutku, nisu mi to htjeli reći, nek su mi rekli kasnije, bio je morski pas pored mene 5 metara i nisam htjeli reći u tom trenutku, znaju da bi se ono, ispaničarila do gola i da bi vrištala. Mamo i kanui su bili dosta daleko od nas, možda u tom trenutku nije bilo najpametnije i stvarno je zapravo ispalo dobro, ali rekli su mi bio je blizu, no stvarno ništa nije dogodilo i kažu od kad postoji turizma 40 godina, ako se ne varam, ili tako? Na Maldivima nikad nije bilo ni jednog incidenta. Pa, eto, samo da znate, ne morate se bojiti morskih šarkića na Maldivima. Ni mi se više ne bojimo, sad ih idemo hraniti. Evo, šarkići su već spremni, točno znaju, imaju sat u sebi, osjećaju već, jer ih točno hrane u 6.30 svaki dan. I navikli su. Gdje rode? Papica. Veliki. O Bože, jadni. Oni će se pojesti. Da, uglavnom, fore u tome i to su nam znači rekli da oni jedu ribe i planktone i da jednostavno nemaju želju za ljudima. Kao što možete vidjeti kakva je borba ovdje nastala. Tako da, eto, nije bilo problema s tim. Zapravo, baš suprotno od onoga što svi mi mislimo da će nas napast, u nekom trenutku stvari o tome da kažu ako počnemo paničariti ili onako, jel, imat neku reakciju, oni će otići i jednostavno ćemo izgubiti priliku da ih vidimo, jel? Isto tako ovdje jedna od atrakcija je i plivanje sa morskim psima, ne ovakvima, nego kao jednom drugom vrstom morskih pasa koji su zapravo još vodu duplo ili troduplo i veće. Onako, veće su čak i od čovjeka vrsta i eto, možda i to probamo, vidjet ćemo koliko ćemo se usuditi. Danas nosim jednodijelni, prekrasni light rose bodić sa ružicama koji idu ovako po cijelim leđima, sad ne znam koliko možete vidjeti. Ali obožavam ovaj styling i morala sam vam pokazati jer je najdraži. Obožavam takve jednodijelne kupoće, onak totalno su ženstveni. A opet malo su i slatki, sa ružicom u kosi, sve onako prirodno, naravno s pletenicama, baš izgleda onak jako slatko, totalno ja. Možete vidjeti, pogledajte samo. Predivno. Nema nigdje. Pokušavamo svim prijateljima koji nam pišu objasniti. Samo ne da objasniti neću. Ovo je neprocijenjivo. I ova boja, i ovi miris. Svuk. Ovo je bolje životinjica. Ptičica. Na koji način se one glasaju? Wow, ne. Ne da se ne može ni kamera, ni fotić, ni ništa objasniti. Pogledajte izbliza kako to izgleda. Znači, kao zadnji rt
na vrhu cijelog otoka, gdje ćemo mi upravo sad staviti jednu od stolica skroz vrta i napraviti ne predivne, najljepše fotke. Baš lijepe onako vrste, prekrasne. Evo je, vidi je, pa njemoj me ugrist. Da, kad smo kod ribica, jedna od najvećih atrakcija ovdje na Maldivima je zapravo ronjenje pod morem na koraljnim grebenima, gdje ima jako puno svih tih šarenih ribica. Dođite, gdje ima tih svih šarenih ribica, ali naravno i morskih pasa. Ronili smo tamo skroz, gdje vidite gdje je tamnija voda, tamo, u dubokom naravno, išli smo sa kanuima, vozili sve od tamo od otoka, cijelim ovim putem veseli kanuima do onog dijela tamo i onda smo ronili gdje su koralni grebeni sa svim šarenim ribicama, poput onakvih iz crtića ako nemo, plavih, zelenih, svakakvih, i bilo je jedno od najljepših iskustva u životu po meni. Mislim da nema ljepšeg osim plivanja s delfinima na Bahamima. Ovo je, znači, ja govorim nešto neobjašnjivo, ali zaista i je tako. Ovdje su nam svi objasnili kako morski psi nisu opasni, i to sam vam već pričala u jednom od javljanja. Morski psi ovdje jedu ribu i neće napast čovjeka, navodno nisu napali čovjeka, odnosno nikakav incident nije bio u 40 godina od postojanja turizma na Maldivima. I tako se desilo, eto, jedan taj, kao što sam vam pričala, ne bih rekla incident jer se ništa nije desilo, ali bila je situacija da je morski pas bio nekih 4-5 metara od mene, no ovaj instruktor što je bio s nama pitao me da li ću vidjeti, ja se uspaničala i onda je shvatio da ono, se mi jednostavno Europljani jako bojimo morskih pasa, i to je sve iz tih priča koje postoje o njima. Jednostavno priče ne stoje, pogotovo ne ovdje, jer to su neki morski psi, bijeli morski psi, recimo Australija i Amerika, tako da od toga ništa ovdje. Hvala Bogu, mogu samo reći da je, evo kažem, jedno od najljepših iskustva koje sam doživjela u životu. Nažalost, naravno, to nisam mogla snimiti jer nemam podvodnu kameru. So sad. Ali bit će tog jednog dana, sigurno će se vratiti na ovaj prekrasni otok. Thank you. For your menu. Thank you. So what is this? It's a ginger tea. You're so beautiful. Došli smo na trekking, spa, masažu za dvoje. Romantično. Da, romantično. Da, ovaj, prvo smo dobili ove predivne ručnišće koji savršeno miriše. Sad sam je da upisati. Koji su to mirisi? Nešto savršeno. Uglavnom hladne ručnice da se malo onako osvježimo, jer što je vanje jako vruće. I onda tako fino dođe onako taj miris i hladnoća. I dobili smo ginger tea koji je odlično pokusan. Malo je ljut. Malo je ginger. Da, ginger, džungel, da. Prekrasno. Sad ćemo vidjeti što su pripremili za nas. Hi! Yes! Yes! Thank you. Thank you. Baš mi zanima što su pripremili za nas. Kupku.
Masaž, ti si se masažu, da? Aha. Mi sa ovo changing room, gdje smo kaki. Oh, wow. Good afternoon. Wow. This looks amazing. Lajkajte ga i komentirajte mi ispod, ako vas zanimaju još neki detalji u vezi putovanja na Maldive i svega što se ovdje desilo. Volim vas, šaljem